Ovo je test. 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 Jesi spremna? Ja sam ova za društvene mreže. Da. Kako se danas zove? Dobar dan, večer. Čujte, to ovisi o vama, jer da bi se dogodila ludnica treba biti uzajamna energija publike i stage-a, jučer se to dogodilo, čak sam na kraju zamolio ljudi da ustanu i da to se malo više osjeti kad stoje i to je bilo sasvim što novo. Mislim da još dugo vidjeti. Recimo je ovaj koncept, ko je zapravo glavni odgovorni krivac kombinaciju, znači roka i... Mislim da je gospodin Kaštović glavni krivac za to, ali su također krivci i gospodin Rile koji je naš dirigent i ove dvije cure koji su glavni pjevači su u projektu i onda nalaze gosti pjevače u određenim regijama. Naprimjer, Englesku, Bjelorusiju radi Jolene Turner, to je originalni pjevač, to jest koji pjeva u Rainbow, pjeva Deep Purple, pjeva Singing Mamstinom, ono, legenda. Ovaj dio radim ja, ja sam trebao raditi englesku, u 11. mjesecu sam bio na turneji s Transylvanian Orchestra pa sam odbacio svoj prijatelj, što je Nathan James, pa je on to odradio. Tako da, zanimljivo je, rock band plus harmonija, nešto sasvim drugačije, definitivno. Vjerujem da su ti dragi ovako veliki koncertni prostori, ali i oni mali zatimljeni gdje ne možemo baš disati, a to nije poželjno ovo doba. Koji su tvoji planovi, znači vjerujem da ispred tebe pogleda godina? Evo sad je možda danas ovo, sutra Lisinski, zatim imam jednu romansu za Broad Cruise u Miami, sviram se Joe Hoistrom, a headliner si je Alice Cooper, treba biti Ozzy Osbourne, ali je razao. Živi. Biće Queens, Rake Extreme, Richie Kotzen i tako dalje. Nakon toga se vraćam, imam jedno 3 tjedna slobodno. Imam u Tursku na tjedan dana, actually odmorit se po prvi put, valjda ove godine i zadnji put ove godine. Onda imam Švicarsku, onda se vraćam, imam sa Jelusikom u Nizozemskoj Belgiju i onda se vraćam na Dijal Majsa. Ne sumnjam da će biti, to je jako bogata godina. Hoće. Evo, za kraj, reci mi, jer se sjećaš kako je reagirala jedna naša estradna zvijezda na spomen tvojeg imena u sjećam. Ako mislite na onaj podcast ili kubat. Pa da, on je reagirao kao dobro, on zapravo nije dobro reagirao i onda mi je kasnije poslao. Pa je, mislim, on je poslao mi poruku nakon svega toga, ali takav cirkus je bio da ja sam već rekao, ja ne želim biti dio hrvatske javnosti koja se bavi žutilom i glupostima, zato mi je izrazio se nezadovoljstvo s novinarima, jer iz nekog mojeg lijepog i normalnog intervjua izvuku nešto i onda iz toga naprave naslov, sve izgleda kao clickbait, ljudi naravno povjeruju onome što su pročitali da to vide na brzaka i automatski stvari bio više, tako da je. Ali evo, u projektu, kao što najveće, da sam malo, ipak, ajmo reći, level up. Pa mislim... Mlad si, ali ipak je to orkestar. Ma ne, to je super, to je super. Ja mislim da dokazujem da je to prava stvar, to kolika je posjećenost. Jer projekt gdje je moje ime napred, gdje je jučer na Puli s Paladijom, danas se nadam se na puno tišnjih, ovom je prvi put u Zadru da pijam. A što nisi pijao za drugu kazalištu? Taj kazalištu? Nešto jesi? Jesi, bio sam gost, na nekom dječjem festivalu sam bio gost. Su to bilo 2005, 2006, bilo 2006, bilo 2006 godina. Da, pa dobro, to ne računam, nisam nikad svirao. Da, mislim da ova posjećenost mi je dobar reality check šta bi mogu napraviti da s bandom želim uzbuditi nešto veće. Jer gdje god smo svirali zadnje 3 godine sve bilo krcito i to su bili, Pula je bilo 8000 ljudi, prije Vajzak su se bili na Šalati 7000 ljudi.
Samo bih htio nešto malo konkretnije napraviti, izdat neki album kad se neki procesi riješe, tako da mogu konkretno nešto sa svojim pjesama napraviti i napuniti neke veće prostore. Ali ovo je super, dobro uvertira za ono sve što slijedi kad završi ovaj posljed s koronom, nadam se. Nadam se. I ja se nadam bez potvrda, ne želim dijeliti publiku i ne želim da se uopće... Mislim da to malo predaleko, ljudi su se počeli dijeliti i to su napravili svi ovi zvana. I sad se ljudi dijele na vaksere i antivaksere. Ako se cijepiš si normalan, ako se ne cijepiš si automatski antivakser. Makar si primio možda sva cijepa prije ovoga, ali ne želim se pak zašnjavati, ne želim uopće dolaziti do situacije. Bio sam blizu da držim jednu tenisku legendu javno, ali sam zastao na vrijeme jer ga smatram velikim čovjekom, smatram da je velika nepovjeda. I zadnji put sam bio ovdje kad je on imao Adria tour i kad je skupio koronu, pa sam i ja morao izolaciju, tako da je. A ti si bio Goran Manišević pa išao u hotel odraditi izolaciju. To, da. Hvala ti puno i Sredović, hvala sam. Zahvaljujem. I sad kad da si provala da mi kažem koja emocija postavlja to pitanje. Koje pitanje? U tebi. To ti je bio Q&A na potrebu. A to je bio Q&A, aha. I meni je palo napravo te Instagram pitanje, to je bilo. Ja nemam pojma odakle mene to. I kad se ja vidjela što se dogodilo, čovječi. Sad sam ja u inkubatoru, za mjesec dana su me zvali, da. Ko će to biti, Rale? Rale. Pojedi nešto i jer ćeš pobjeti. Šta biše cugljena? Pa da, ne mre drugčije. Znaš što on je ono Rale. Da. Da. Šta? Nitko. Ja sam tu gost. Ne, ja svojim bandom smatram ovu ekipu koja je odavde. 20-30 su moji miniaturni bandovi, ali ne. Kad bude nešto autorski to sve, to bi trebalo biti, ja sam trenutno prolazim kalvariju jer sam na sudu sa diskografom vanjskim, tako da se raspustim zbog toga jer imam drago. Ali sad izlazi taj Michael Ron album na kojem sam pjevao i sudjelovao, to je fenomenalno i mislim da kad prođe ova godina, da ono, mislim da više neću raditi nijekakve projekte koji su vezani za kavere, morat će sve biti autorski. Da, mislim da ti to ne govori. Ovo je tako neka generalna proba. Ovo je, mislim, znaš, super je to, ali nije karijera prijemenje kavere. Mislim, to je sve lijepo i ljudi vole čuti. Pa je, kad imaš 18 godina. E, točno to. I znaš, sad je meni kako da ponavljam opet na ono, to je neku fazu od prije, a ne ako, mislim, niti ima svirki, niti imam izbora zbog tog suda, jer band ne postoji. Sad ja tu pijam ono, Deep Purple, baš mi se pijam Deep Purple. Radi pijam svoje stvari, naravno. Na vozačeš se? Ako će biti toliko putovanja, onda vrati? Ne, pa na vozu sam se ja već, uopće nije problem. Mislim, sutra je Lisinski, ja u 7 jutru već putujem za Miami, tako. Na